ogromnu količinu kreacija u našoj Hercegovini, Bosni i Hercegovini, kada vidim nošnje i cjelokupni program, nekako mi u ovom trenutku grubo zvuči ona klasična podjela na visoku i na pučku kulturu. Na kulturu vrhunskih umjetnika i ovu izniču našu iz naroda. Često se te dvije kulture s razlogom ispreču. A zapravo ni visoka kultura, koliko god ona bila univerzalna, ne može se istaknuti iz tradicije, iz povijesti, iz civilizacije u kojoj ona nastala. Pa zar bi moglo biti gotovo čereo perero s onog svijeta bez pučke kulture ili brojnih slika našeg velikana Gabriela Jurkića bez pučke kulture? Naravno da to ne bi bilo moguće. Neizmjerna je važnost očuvanja pučke kulture u vremenu gdje negativni učinci globalizacije potiskuju bogatstvo različitosti. Zato su nam potrebni ovakvi seminari gdje se na znanstvenoj, stručnoj i praktičnoj razini proučava tradicija. Na taj način, poštovani organizatori i sudionici, ne samo što ne dopuštate da ona padne u zaborav, nego je pozicionirate kao bitan segment kulturnog identiteta Hrvata u Bosni i Hercegovini. A dobro znamo kako je kulturni identitet. Ona je esencija po kojem prepoznajemo brojne narode diljem Europe i cijeloga svijeta. Posebno pozdravljam odluku organizatora da tema ovogodišnjeg seminara budu pjesme, plesovi, nošnje i običaje Hrvata Sjeverne Hercegovine završe Kupresa. To pokazuje da razmišljate dugoročno i strateški. Izabrali ste one krajeve, ove naše lijepe Bosne i Hercegovine, koji su tijekom Domovinskog rata doživjeli stravična razaranja, velike demografske promjene koje se, evo, nažalost, nastavljaju i danas u mirnodopskim uvjetima. Ovim seminarom upravo vi organizatori, sudionici, ne dopuštate naše odnarođenje, ne dopuštate da ovo bogatstvo naših starih, djedova, baka, očeva, majki, padne u zaborav. Bio bi to krimen ove generacije koji nam ne bi oprostili niti naša djeca, niti naši unuci. Mi nemamo pravo na to. Dragi prijatelji, hvala vam na tome. Svima vam želim uspješan rad i živjeli i svi skupa se fino provedite na ovom našem lijepom životom. Naša snaga, mogu reći, je jednostavno našim korijenima. Naši korijeni su evo mnogo krasni sa našim zavičajima, a naše plesovi, naše pjesme, naši običaji, oni su, možemo i nazvati kao plodovima naše tradicije. Njegovanjem isti mi gradimo i naš ponos, a naš ponos on je nastao na jednoj hrabrosti naših djedova i pradjedova koji su zaista uspjeli ove plodove njegovati i dati novim generacijama neko trajno brigu i veličanje baš ovo što vi radite. Svaki naš običaj, možemo reći, svaka naša pjesma, neka nota, neki ritam se instrumenta priča jednu priču i u hrvatskom narodu kroz stoljeće odkrivanja na ovim prostorima i zaista priča jednu pozitivnu. Koga ja vam iskreno želim sve najbolje u vašem daljem radu i otvorenu podršku i dalje da ovaj projekt iznesete kroz ovaj. Bogatstvo kulturne nematerijalne baštine jednog naroda pokazuje snagu jednog naroda. U vremenima kad su nam potkopani svi naši kulturni identiteti, osobito u Bosni i Hercegovini, jedini način za sustavno i planirano očuvanje našeg identiteta i očuvanje naše prošlosti, očuvanje naših korijena, očuvanje naših istinskih iskonskih vrijednosti, one koje su naši preci stoljećima gradili i ugrađivali. Pokojni profesor Pero Marijanović jednom je lijepo rekao: majke su tkale na stanu, a očevi u kamenu. I ta prošlost, ta naša prošlost koja je tkana stoljećima, a počiva sada na ovim mladim ljudima, je sigurno svijetle budućnosti, vidjevši ovakve ljude na našem četvrtom seminaru folklora Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sad želim iskoristiti priliku i predstaviti one ljude koji će biti predavači na našem seminaru folklora. Prije svega, to je naš voditelj, to je čovjek bez kojih
bez kojeg definitivno ovaj seminar ne bi bio ovo što jeste, bez kojeg ovaj seminar ne bi bilo moguće organizirati. To je naš profesor Miroslav Šilić, koji je ujedno i voditelj našega seminara. Inače, čovjek koji je napisao 3 knjige priprema četvrtu da zaokružuje čitavu Bosnu i Hercegovinu o plesovima, običajima, nošnjama, a vi polaznici svi to jako dobro znate. Zatim, jedan od predavača je doktor znanosti Stjepan Sremac, koji je umirovljenik, bio je, radio je u LAG i na Institutu za etnologiju i folkloristiku, oni koji se bave malo dublje znaju koji je to slučaj. Zatim Kristina Čustrenić, ona je magistra etnomuzikologije, Svetlana Bajić, etnolog, koja je radila čitav svoj radni staž u Zemaljskom muzeju u Sarajevu, koji je nažalost još uvijek zatvoren, magistra Lidija Vladić-Mandarić, zatim doktorica znanosti Jasmina Talam, koja nam dolazi sa Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu, naš Jure Miloš, koji... koji će nam predavati tradicijska glazbala, zatim Tomislav Svetila, magistar glazbene pedagogije, koji će predavati tamburaška glazbala. Inače, on je završio klasu Siniša Leopolda na Sveučilištu u Zagrebu. Zatim, hoću spomenuti još neke stvari ovdje. Kroz proteklu godinu dana mi smo ostvarili jednu jako bitnu suradnju sa Sveučilištem u Mostaru, sa studijem glazbene umjetnosti, Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. To je ono na što smo osobito ponosni kao udruga i kao seminar. Mislim da svi moramo biti ponosni na to, jer smo u ime dobrih ljudi sa Sveučilišta koji su našoj udruzi darovali jedan prostor na Fakultetu glazbene umjetnosti, gdje je sada sjedište naše udruge. Tako da vas molim jedan ogroman pljesak. Prijatelji, dragi školarci, seminarci, nadam se da će naš seminar pretočiti se u školu, Hrvatsku školu folklora Bosne i Hercegovine. Posebnu zahvalnost, evo odmah da izrazim zahvalnost ovim mladim ljudima koji su alfa i omega ovoga seminara, koji su u stvari sve ovo osmislili, potaknuli, pokrenuli i doista oni su veliku ulogu odigrali u očuvanju hrvatske folklorne tradicije na prostorima Bosne i Hercegovine, a svakako da ste vi mladi školarci, seminarci, oni koji ćete biti prenositelji za buduće naraštaje. Zapravo to mi od vas očekujemo i nadam se da ćete u tome uspjeti. Ja bih još ovdje samo rekao da je naša jedinstvena škola folklora Hrvata u matičnoj domovini Republici Hrvatskoj, da je ona u stvari inicijator i ove škole, ovog seminara, i to je ono što nam je zadaća da je u buduće da njegujemo svoju folklornu, dakle, tradiciju i isto tako da prenosimo na buduće naraštaje. Drago mi je da ovdje ima dosta mladih ljudi i dosta mladih koji se prvi put pojavljuju na ove godine, dakle, na ovom seminaru, i da ovaj četvrotelminski seminar će sigurno biti dugi niz godina i da ćemo uspjeti na taj način održati svoju tradiciju, svoju kulturu. Evo toliko, ja ću sigurno ova 2, 3, 4 dana dosta govoriti. U stručnom smislu mislim da i u buduće je moje mjesto ovdje u prvim klupama s obzirom na moju dob i da će neko od mlađih godinu, dvije preuzeti moju ulogu i moju funkciju. Evo, toliko sve vas skupa pozdravljam i želim uspješan rad na ovom seminaru, a isto tako i vas uzvanite da nas često posjetite, da ne zaboravite na ovaj naš napor, ovaj naš trud i pogotovo ovih mladih ljudi. Hvala vam lijepo. Još jedan put napominjem, to je električna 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 električ
Krišo, dakle, lijeva noga je zapravo pokala i za desno. Se prelazi desna preko lijeve i obrazi lijeva preko desno. Dakle, ili desno znači. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ajde, idemo prvo kraj dio. Potre računalo sam rekao. Znači, desna je zapravo pokala i za lijeve. 3, 3. I jedan, ne, lijevom polazi, lijevom polazi, ajmo, lijeva za polazom, 3, i, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, na cijelom probalu. Nije loše, za prvi puta super, to bi sutra već išlo u tebe, da mislim da...